Evo, ova monodrama je već izvođena u premijerno u Gradačcu. Kakvi su utisci publike, kako je sama monodrama, o čemu ste zapravo radili? Utisci su jako dobri, to nam je bio testna predstava, znači prvo izvođenje. Mislim, imali smo mi dosta ljudi koji su dolazili na neke kontrolne probe, koji su iskazivali svoje emocije u tom trenutku i svoje stavove vezano za predstavu, ali ovo je bilo iznenađujuće. Dakle, tako dobro primljeno i uz jedan gromoglasan aplauz i komentiranje na društvenim mrežama nakon toga, da sigurno polovine gledatelja koji su bili tom prilikom svjedoči da smo zaista napravili jednu dobru stvar, da je Jasmina to iznijela jako, jako dobro i to se pokazalo kao već jedna iskusna, velika glumica izboravši se sa ovim zadatkom. Monodrama je zaista teška forma. Evo, ja se divim, ja nikad nisam smio da uđem u nešto tako, ona je to uspjela i od srca joj čestitam. A kako su ovo planovi, gdje još možemo pogledati? Predstava je u ovom prvom trenutku planirana da se igra u Lukavcu, dakle u Tuzli, Srebreniku i gdje sam još zaboravio, uvijek nekog zaboravim, Živinicama. Dakle, sve ih nazivamo premijerama zato što su to prva igranja u tim gradovima, jer nakon premijernog izvođenja sigurno ćemo imati pozive da i ponovo repriziramo u tim ostalim gradovima, a nakon toga vidjet ćemo kako će ići dalje. Sve će ovisiti i od ove situacije sa koronom, ali nadamo se dugovječnosti ovog projekta. Hvala.